Kandidati Narodne koalicije u obilasku prve izborne jedinice posjetili su Zaprešić gdje su održali kratki skup. Predsjednik SDP-a Zoran Milanović i HNS-ova kandidatkinja Vesna Pusić pozvali su građane na skupu na radni dogovor. Dajte nam svoju vjeru, svoj glas. Ja slažem se, svjestan da je ovo radni dogovor, ali ovo je više od radnog dogovora, ovo je kultura srca. Ovo je pitanje perspektive naše zemlje, naše domovine. Ovo je Narodni savez za narodnu slogu, bez obzira na naciju i vjeru. Ne samo da vi izađete na izbore 11.9. jer to ćete svakako učiniti, nego da si svako od vas da zadaću da podsjeti barem 5 drugih ljudi. Naročito onih u koje sumnjate da će se sjetiti, da će im se dati baš dignuti otične izbore, da podsjeti barem 5 drugih ljudi, jer je zaista strašno važno. Predsjednik SDP-a nije propustio osvrnuti se i na rad dosadašnje vlade. U 8 mjeseci nijedna vlada ne može napraviti praktički ništa, ali može napraviti štetu. Ova najurena vlada je napravila štetu. Ta šteta nije strašna. Ja ne mislim da su oni neprijatelji Hrvatske, ali ne znaju. Ne znaju, neće, svade se međusobno. I ako je cijena koju je hrvatska nacija trebala platiti ovih 8 mjeseci da gleda kako izgleda loša alternativa, onda je to ta cijena. Zoran Milanović pozvao je građane da svojim izborom Hrvatskoj omoguće političku stabilnost nužnu za razvoj zemlje. Idemo se boriti za uspješnu, bogatu Hrvatsku, da radimo za plaće kao Austrijanci, da zaradimo te plaće, da ih zaradimo, jer za to smo dovoljno pametni i sposobni, imamo sve i sada nam treba 20 mirnih godina sa razumnim narodnim vladama. Prije samog skupa, predstavnici Narodne koalicije posjetili su obiteljski dom za starije i nemoćne osobe u Bistri, proizvodni pogon u Zaprešiću i OPG u Brdovcu. U svrhu potpore uključivanja učenika s teškoćama u razvoju u osnovne i srednje škole, odnosno osiguravanje boljih uvjeta njihova obrazovanja i uspješnije socijalizacije, Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta raspisalo je poziv za dodjelu bespovratnih sredstava. Za pomoćnike u nastavi tako je osigurano više od 74 milijuna kuna, koje su dodijeljene za projekte jedinica lokalne i područne samouprave, među kojima i gradu Zaprešiću. Mene veseli da smo sa našim zaprešićkim programom uspjeli, da smo danas potpisali ugovor koji zajedno sa novcima ministarstva, odnosno sa europskim novcima i novcima Zaprešića, skoro milijun kuna koliko smo osigurili za ovu školsku godinu za pomoćnike u nastavi u osnovnim školama. Dakle, hvale vrijedan projekat kojim želimo iste šanse pružiti svima. Osim projekta Znanje svima, za koje je grad Zaprešić ovim putem dobio oko milijun kuna, grad je osigurao i sredstva za asistente u nastavi u zaprešićkim vrtićima. Za ovaj program i ovaj projekat vezan uz naše osnovne škole, mi smo kao grad dodatno potpisali ugovore i za pomoćnike asistente vezano u našim dječjim vrtićima. Dakle, to su dodatna sredstva gradskog proračuna, što zajedno čini naše trajno opredjeljenje, briga o našim mladima, jasno uvažavajući činjenicu suvremenog društva i vremena u kome živimo, u kojoj, nažalost, broj asistenata povećava. Za razliku od prijašnjih godina, kada novac za asistente u nastavi nije bio osiguran na vrijeme, pred početak ove školske godine to pitanje je riješeno u cijelosti. Hvaljem jasno i hvale vrijedno aktivnost, dakle, našeg nadležnog ministarstva, koje je, za razliku od nekih drugih projekata, ovaj projekat, a vezane na europske novce, napravilo na vrijeme, kvalitetno i dobro, i veselimo se da će ova školska godina imati novi kvalitativni sadržaj za našu djecu. Kroz ovaj projekt na području Zaprešića osigurano je 17 pomoćnika u nastavi za 19 učenika. Gradski oci predstavili su novosti koje očekuju učenike kao i njihove roditelje uoči početka ove školske godine. Osim besplatnih udžbenika koje je grad ove godine osigurao za sve učenike, osiguran je i novac za asistente u nastavi. Zaprešić zajedno sa ministarstvom ušao u projekat Znanje svima, kojima se sredstvima Europskog socijalnog fonda osiguravaju asistenti u nastavi.
te je za Ljude Vidga i za osnovnu školu Augustinčić osigurano 17 asistenata za 19 učenika u našim osnovnim školama. Odmah bih dodao da je grad Zaprešić ove godine odvojio dodatno novce, pa ukupno imamo i u samim našim vrtićima 8 asistenata u dječjim vrtićima za koje je grad izdvajao novi 200.000 kuna. A kontinuitet ulaganja u osnovne škole nastavio se i u ovoj godini s ciljem osiguravanja boljih uvjeta školovanja djece kako bi njihovi uspjesi bili što kvalitetniji. Osnovne škole u Kupljenovu, dokle to je jedna od najvećih investicija u gradu Zaprešiću koja je vrijedna 15 milijuna kuna, gradi se gotovo cijela nova škola, dobit će 8 novih učionica, školsku dvoranu sa vanjskim igralištem na krovu i plus opremit će se po svim mogućim najnovijim standardima. I da smo krenuli sa uređenjem jedne od najstarijih škola, to je škola u Jablanovcu. U ove godine se izvodi radovi na fasadi te škole, tako da će ta mala škola u Jablanovcu imati jednu zaokruženu cjelinu. Osim navedenih projekata, valja napomenuti i uređenje Malog Trgića, te interaktivni zeleni vrt na zidu školske dvorane područne škole u Pojatnom, koji će naši gledatelji imati prilike vidjeti na prvi dan škole. Predizborna kampanja nastavlja se u aktivnom tonu. Ovaj put Zaprešić je posjetio Kristijan Horvatiček, kandidat Živog zida u prvoj izbornoj jedinici. Za nadolazeće izbore istaknuo je, Živi zid će se boriti svim snagama bez straha od većih stranaka. Pa ne bi postavali da se bojimo, da kažemo nema šanse, jednostavno sva priča je u stvari u borbi. Mi se borimo već 4-5 godina i ne bojimo se ničega, kao što smo i dokazali do sad, i jednostavno borit ćemo se za bolju budućnost. Mi nećemo koalirati ni sa jednima, mi u stvari idemo, vjerujemo, uvijek treba vjerovati u bolje, idemo u stvari na vlast. To idemo, a ukoliko to ne dođe, nećemo koalirati sa nikim. Vjerujemo tu HDZ-SDP koaliciju i to se stvari pokazuje, Milanović i Plenković se grle ljube. Smanjili su retoriku jedan prema drugima i u stvari dokazujemo da HDZ je jednako SDP. Ne. Ukoliko Živi zid osvoji vlast, Horvatiček ističe, možemo očekivati stabilizaciju financijskog te podizanje realnog sektora. Želimo u stvari napraviti jednu određenu stabilizaciju, znači stabilnost financijskog sektora, i želimo u stvari podignuti taj realan sektor, u stvari proizvodnju koja je jako potrebna Hrvatskoj da bi bila samodostatna, da bi mogla u stvari funkcionirati. Ne? Da ne budemo samo radimo usložene turističke djelatnosti. Horvatiček ima i poruku za Zaprešićane. Preskupa voda, nedostatak kanalizacije u određenim dijelovima grada i preskupi vrtići samo su neki od gradskih problema koje su članovi naveli kao goruće, a čije rješavanje treba što prije pokrenuti. Smatramo da imamo tu mlade ljude i iskusne ljude, starije, jednostavno ta jedna kompaktna, ti kompaktni ljudi koji su u Živom zidu jednostavno žele promjene i vide načine na koje se to može napraviti, samo je potrebna politička volja u stvari da se ona učini, a nažalost ju nema. Ne? I borit ćemo se svim mogućim u stvari da pomognemo Zaprešićanima da stvari svoje probleme riješe. Mi smo konstantno među ljudima i slušamo te probleme i želimo djelovati i želimo u stvari riješiti kako problemi dolaze, da mi nudimo rješenja koja su realna. Dodajmo ovome i da iako su pred nama prvo parlamentarni izbori, članovi Živog zida najavili su kandidaturu i na zaprešićkim lokalnim izborima iduće godine. Spinalna mišićna atrofija teška je bolest koja pogađa motorne živčane stanice, što uzrokuje slabljenje mišića. Ona uzrokuje i druge brojne probleme, poput respiratornih, pa je 14-godišnjoj Luciji potrebna konstantna njega. Iz početka ona je bila rođena kao normalno zdravo dijete, mislim ne znate, iz početka mogu vam reći, znači normalno, dok nismo sa njezine 3-4 godine postavili konačnu dijagnozu, i to DNA metodom. Nažalost, lijeka za njezinu bolest nema. To samo ovo sve što koristi, terapije, lijekovi, znači, to je samo da tu bolest držimo na jednom nivou, da ne ide dalje. Jakovlje je pokazalo veliko srce, jer su se u ovu humanitarnu akciju uključili apsolutno svi.
ima toliko dobrih humanih ljudi i da su, evo, nepoznati, koje ću reći da neke sam upoznao slučajno preko Facebooka, moram reći otvoreno, neke sve i evo došlo je do ovakvog jednog događanja, što spontano, što sve, tak da jednostavno sam ono, znate, pun emocija i sve, svega toga. Uključile su se sve udruge iz našeg kraja, uključilo se puno ljudi i van Jakovlja i van područja naše općine i izuzetno smo zadovoljni odazivom. Iskreno nismo se nadali takvom odazivu. Koliko ćemo mi moći napraviti, napravit ćemo, ali nažalost je to tako kako je. Bolest ne pita ni stadi ni mogućnosti, ali trudimo se. Evo, žao nam je što se ovakva bolest desila, ali ako možemo olakšati imalo, tu smo. S čime god smo mogli, tu smo se uključili da pomognemo malo Luci u tom ovoga, da se ovoga pomogne njezinom liječenju i u njezinoj operaciji koja bude uskoro u Beču. Putem humanitarne akcije već je pronađen sponzor koji će roditeljima platiti put u Beč, gdje će maloj Luciji biti ugrađena posebna šipka u kralježnicu. U biti bi se riješio problem skolioze kralježnice, a to je u biti bitno. Ona jasno ne bi mogla imati pravo potpuno naginjenjem pod kutem od 45 stupnjeva, ali to je dovoljno da ona može, znači, baratati rukama, da može normalno raditi u kolicima ili na stolcu, sjediti, pisati, raditi za kompjuterom, jezicima. To je recimo njezina perspektiva gdje se ona može iskazati u svojoj nekoj budućnosti, u nekom poslu, u nekom zanimanju. Što se tiče učenja, škole, mentalno, to nema nikakvih problema. Luciju ne čini posebnom to što je u invalidskim kolicima, nego to što je ona unatoč svom hendikepu puna veselja i želje za životom i znanjem. Šesnaest članova Udruge gluhih i nagluhih Zagrebačke županije okupilo se na jezeru Bobovica kako bi kistojima opisalo ljepotu tamošnje prirode. Ovo je prva likovna kolonija u organizaciji udruge u kojoj sudjeluju isključivo njeni članovi. Danas zapravo želimo prikazati koliko su oni sposobni u stvari umjetnički se izraziti, a i zapravo pokazati da je njima kao osobama oštećena sluha zapravo zaista teško kada moraju se umjetnički izraziti, a ne mogu čuti recimo zvukove prirode, cvrkot ptica, buku grada i slično, ali oni to i dalje uspijevaju te svoje motive preobraziti na način da i dalje kad dođe osoba i pogleda u sliku, doživi i sve te zvukove iz okoline. Iako nisu svi članovi akademski slikari, svatko od njih ima svoj način umjetničkog izražavanja. Cilj ove prve likovne kolonije je zapravo potaknuti njih na to stvaralaštvo, da pokažu to svoje umjetničko umijeće, ali da zapravo se ne mora uvijek raditi o tome da neko mora biti baš akademski obrazovan da bi stvorio nekakvu umjetnost. Radovi koji su nastali u prekrasnom okruženju jezera Bobovica izloženi su u maloj dvorani Samoborskog pučkog otvorenog učilišta, a svoju podršku dao je i pročelnik grada Samobora, što je obradovalo sve članove. Puno nam znači podrška grada Samobora, s obzirom da evo zaista ovdje smo, znači, 18 godina, više nismo toliko mali, proširili smo se i na Zagrebačku županiju, ali iako kažem sama srž, znači još uvijek potičemo iz Samobora kao i veliki broj naših članova. Jedan od umjetnika je i Dejan Jozić, koji se ovom likovnom kolonijom vrati u umjetničkom izražavanju. Prije sam slikao na izložbama, ali do sada nisam dugo slikao i sad sam malo prije se ponovno uključio u likovnu koloniju, a moje iskustvo je bilo da sam oduševljen, bilo mi jako lijepo, upoznao sam se sa nekim osnovama slikarstva, znam sad što treba. Drago mi je da sam upoznao gospođu Renatu, akademsku slikaricu. Evo, zadovoljan sam. Ova izložba radova članova Udruge gluhih i nagluhih Zagrebačke županije otvorena je do 4. rujna. Cijeli niz edukatora i stručnjaka za šišmiše udružio je snage kako bi podučio javnost na zabavan i lagan način o ovim malim letećim životinjama. Kroz šetnju parkom i špiljom veternicom, radionice, demonstracije i igre, svi su posjetitelji mogli naučiti sve o šišmišima, njihovim dobrobitima za čovjeka, te kako ih zaštititi.
To je zapravo jedan događaj koji je osmišljen na taj način da se educiraju posjetitelji o važnosti šišmiša, znači da oni nisu strašni, da ne piju krv, da se ne zapliču u kosu, znači prvenstveno namijenjeno razbijanju predrasuda u šišmišima. Isto tako posjetitelji se imaju priliku educirati o tome koliko su nam šišmiši korisni i to je jako bitno za njihovu zaštitu. Najzanimljiviji dio posjetiteljima svakako je bio obilazak veternice u kojoj živi čak 18 različitih vrsta šišmiša, što je zadivljujuća brojka ako uzmemo u obzir da u Hrvatskoj brojimo ukupno 35 vrsta. Svidjela mi se, lijepa je špilja, super. Da, inače idemo često tu na Glavicu, ali nismo do sad u špilju išli. Evo sad je prvi put, je ti se svidjelo, Lea, u špilju? Da, je. Šta ti se najviše svidjelo? Kad smo se spuštali niz tobogan i šetali malo. No šišmiši, iako nemaju puno prirodnih neprijatelja, ugroženi su od čovjeka. Krčenjem šuma i masovnom izgradnjom uništavaju se njihova prirodna staništa, pa je svijest o njihovom očuvanju vrlo bitna. Recimo šumske vrste šišmiša stanište mogu potražiti u deblu, znači ispod kore starog nekog stabla, i onda naravno ako ljudi to otpile stablo, šišmiši na neki način mogu izgubiti stanište. Gradski šišmiši se također zavlače u tavane, u crkvene zvonike, dok recimo šišmišima koji borave u špiljama prijeti opasnost recimo od zagađenja, jer često su prije ljudi špilje koristili za odlaganje otpada na neki način i same time onda ugrožavaju njihovo stanište. Kako bi im pomogli, zaposlenici Parka prirode Medvednica dosjetili su se akcije usvajanja šišmiša u koju se može uključiti baš svatko. 2006. godine, kada se Park prirode priključio obilježavanju noći šišmiša, osmišljen je program Usvoji šišmiša špilje veternice i važno je za napomenuti da do sada imamo preko 800 usvajača. Znači, vi možete posvojiti određenu vrstu šišmiša u špilji i na neki način vi samim time postajete ambasador promicanja zaštite očuvanja šišmiša. Želite li i vi pomoći zaštiti ovih noćnih letača? Možete usvojiti svog šišmiša putem web stranica Parka prirode. Potaknuti istraživanjem vezanim za negativne demografske trendove u Hrvatskoj, članovi Svjetskog saveza mladih svim su strankama u utrci za vlast uputili apel na skretanje pozornosti na demografsku i obiteljsku politiku. Neadekvatni uvjeti za zapošljavanje, osnivanje obitelji i masovna iseljavanja velikog broja mladih problemi su koje treba ozbiljno shvatiti. Programi političkih stranaka koji u nekom obliku čak i spominju obiteljsku politiku pokazali su se nedoraslima situaciji jer donose polovična i površna rješenja. Tako se obiteljska politika opet svodi samo na puka obećanja i koristi se kao sredstvo za dobivanje glasova, osobito među mladima. Mladi su zapostavljeni i siti su obećanja koja nemaju realne rezultate. Treba nam jasna obiteljska politika i demografska strategija. Slogani i fraze neće zadržati mlade da ostanu u Hrvatskoj i da ovdje osnivaju svoje obitelji. Mi želimo konkretne mjere. Želimo ostati u Hrvatskoj, želimo podizati svoju djecu ovdje i želimo sustav koji će nas u tome podržati. Mladi su iznijeli i 7 konkretnih mjera kojima bi se potaknuli pozitivni demografski trendovi. To su stimulacije poslodavcima koji omogućavaju fleksibilno radno vrijeme i rad od kuće, status roditelja odgojitelja za obitelji s minimalno 5 djece, mjesečni poticaj obiteljima, subvencioniranje polovice plaće jednog roditelja za obitelji s 4 ili više djece, subvencioniranje stambenih kredita, diferencirano oporezivanje dohotka, te pooštravanje inspekcija i kazni za diskriminaciju trudnica i mladih majki na tržištu rada. Pronatalitetne mjere moraju zavladati u praksi. One moraju biti provedive, moraju biti konkretne, moraju biti kontinuirane. One moraju biti stabilne, one ne smiju ovisiti o trenutnoj vlasti. I poručujemo političarima, prije svega slušajte glas stručnjaka, glas demografa i ekonomista koji se bave ovim područjem. Tom glasu se pridružimo i mi mladi, a vjerujemo da se većina građana ove zemlje tom glasu pridružuje. Ukoliko ne poslušate ovaj glas i ne ostvarite predložene mjere, smatrat ćemo vas odgovornima za demografski bankrot. Iz Saveza su istaknuli da istraživanje nije potaknuto nikakvim stranačkim preferencijama, te su pozvali sve zainteresirane da se odazovu na prvo predizborno sučeljavanje stranaka na temu obiteljske politike i mladih,
koje će se održati 1. rujna u 19 sati u Europskom domu. Prije 23 godine u Samoboru je osnovana vatrogasna zajednica Zagrebačke županije. Do danas je broj članica narastao sa 24 na 35, dok su pomaci u organizaciji vatrogasnog posla ogromni. Za tih 23 godine ostvarili velike rezultate, poboljšali opremanje vatrogasaca, opremanje tehnikom za više od 50%. Nije to još uvijek dovoljno potrebama današnjih potreba i današnjih razmjera. Struktura tih naših vatrogasnih intervencija se mijenja sve više u korist nekakvih tehničkih intervencija, rješavanja akcidenata, različitih tehničkih havarija koje se dogode. Tako da za to je potrebno puno znanja, osposobljavanja, treba osigurati opremu da se može intervenirati u takvim slučajevima. Skupocjena oprema najveći je problem vatrogasaca. Osnivanje operativnog vatrogasnog centra Zagrebačke županije dovelo je do boljeg međuopćinskog povezivanja dobrovoljnih vatrogasnih društava, čime se ušlo u koštac s ovim problemom. Mi nemamo ni jedno navalno vozilo ispod milijun kuna, onda nemamo ni jedno odjelo zaštitno koje ide za požar negdje oko 3,5 do 9.000 kuna, znači ako vam treba za ekipu 10 ljudi, 90.000 kuna, treba netko smoći. Općina koja ima proračun 2 milijuna kuna, ona može dati 200.000 kuna, znači imaju 8-9 društava, oni mogu pokriti teren i opremiti 10 ljudi. Da se sve informacije slijevaju tamo njega i da oni onda dižu snage koje mogu odgovoriti na te izazove. To pokušavamo i na tome radimo. I mislim da je to osnovno. Znači mora doći informacija na vrijeme da bi ekipa onda izašla van adekvatna sa opremom koju ima, ili ako nema dovoljno onda jasno uvijek se pošalje dodatne snage. Ali evo, hvala Bogu, mi smo danas spojili sve lokalne uprave, dakle od općine do županije, svi daju pomalo i onda kad ti svi novci dođu na kup, onda je to ipak velika svota novca i onda se to može ljudima pomoći i napraviti što treba. Zagrebačka županija svake godine povećava izdatke za vatrogasne službe kako bi išli u korak s vremenom i nama osigurali najbolju moguću zaštitu. Centar za mladež nastavlja s održavanjem radionica za sve uzraste. Ovoga tjedna na red je došla likovna radionica za školarce od 1. do 4. razreda osnovne škole. Ovo su likovne radionice, na njima znači djeca, osim što se socijaliziraju i druže sa svojim vršnjacima, potiče se kreativnost, koriste se znači razno razne likovne tehnike i družimo se svakodnevno. Razne likovne tehnike poput kolaža i vodenih boja kombinirane su na radionici s druženjima te čak i zajedničkim izletima. U tjedan dana djevojčice su uz zabavu izradile mnoge kreativne radove. Prvenstveno smo se znači išli prisjetiti na svoje vrijeme provedeno na moru, tako da smo za početak radili ribu sa kolaž tehnikom. Zatim ovoga smo se dotaknuli i onog što nas okružuje u našoj okolini, a to je dvorac Lužnica koji su djevojčice posjetile i onda su se rado na radionici prisjetile dvorca Lužnice. Izrađivali smo zmaj kad je bio jedan vjetroviti dan, tako da smo automatski ga koristili u dvorištu. Kao i na svakoj radionici, entuzijazma ne nedostaje, pa su i maleni umjetnici zadovoljni svojim radom. Bilo mi je najzanimljivije kad smo radili zmaja. Zašto? Pa zato što sam ga puštala van i onda je letio. A voliš inače crtati u školi i kako ti se sviđa tu? Super je, volim izrađivati. Osim savladavanja likovnih vještina, Nikolina naglašava da je najbitniji dio ovih radionica druženje i zabava. Znači, druže se i mislim da je to najbitnije, da nisu ispred televizije kada znači, se vrate sa mora, onda najčešće su prepuštene TV-u i nekakvoj tehnici, računalima i slično, a mislim da je ovo jako pozitivno da se druže. A s novim tjednom kreću i nove radionice u Centru za mladež, podjednako korisne i zabavne.